pričamo o životnom ciklusu pčele medarice naše sive krajnske. u pčelinjoj zajednici žive tri vrste jedinki matica radilice i trutovi matica je jedina spolno zrela ženka uglavnom u košnici živi jedna matica, ne izlazi gotovo iz košnice, samo u iznimnim slučajevima je to kad se ovaj, upućuje na svadbeni let, dakle na oplodnju i prilikom rojenja kad stara matica izlazi sa rojem, a u košnici ostaje zatvoreni matičnjak iz kojega će se izleći nova matica. Ali o tim stvarima ćemo u nekim drugim temama, ovdje dakle tema životni ciklus pčele od momenta kad matica poleže jaje pa do momenta kad iz pčelije sača izađe odrasla jedinka to je ono o čemu ćemo dakle, danas govoriti odmah na početku da kažem znači postoje četiri stadija u toku razvoja jedne pčelinje jedinke Prvi stadij je dakle jaje, nakon toga je stadij ličinke, pa stadij kukuljice i na kraju odrasli stadij, odnosno odrasla jedinka. Nakon što matica snese jaje u stanicu sača, pri optimalnoj temperaturi koja mora biti negdje između 34 i 36 stupnjeva Celzijusa, započinje embrionalni razvoj dakle razvoj svake jedinke dijelimo na ta dva dijela embrionalni kad se iz, eh, iz embrija razvijaju stanice do postembrionalnog kad se već formiraju određeni organi i razvijaju se dalje znači nakon polaganja jajeta počinje taj embrionalni razvoj du, du, dužina jajašca je do 1,5 mm, duguljastog je oblika i prozirno-bijele boje. U gornjem dijelu jejašca nalazi se zametna stanica iz koje nastaje embrio, a ostali dio jejašca ispunjen je žumanjkom. Embrionalni razvoj započinje diobom zametne stanice. To smo nekad u biologiji učili. Dakle, stanice se razmnožavaju diobom dijeljenjem jedne stanice nastaju dvije, pa dvije četiri i na taj način u principu se stanice razvijaju i od njih se onda formiraju određeni organi. Dakle, diobom zametne stanice stvaraju se nove stanice, a iz tih novih stanica nastaju tri zametna listića iz kojih se razviju pojedini organi pčele. Već se nakon drugog dana kroz tanku kožicu mogu primijetiti glava i dijelovi embrija. E, embrionalna faza u kojem dolazi do transformacije jašca u ličinku traje tri dana kod svih jedinki. Dakle, i e, kad je u pitanju matica, i radilice, i trutovi. Tijekom ta tri dana položaj jašca se mijenja. E, odmah nakon polaganja jaje na dnu čelije stoji okomito, dakle prvi dan stoji okomito, drugi dan se nagne u kosi položaj, a treći dan se polegne na dno stanice i u tom se položaju jajašce pretvara u ličinku. Pojavom ličinke započinje postembrionalni razvoj. Stadi ličinke različito traje, znači ovisno o kojoj se vrsti jedinke radi pa kod ličinke matice taj postembrionalni razvoj traje 5 dana, kod ličinke truta traje 7 dana, a kod ličinke radilice 6 dana. Nakon što ličinka izađe iz jajašca, savijena je na dnu stanice sača i dugačka je oko 1,5 mm. Težine oko 0,3 mg. Koža ličinke je onak napravljena od bijelih kolutića. Prednje i zadnje crevo je slabo razvijeno, a srednje crevo ispunjava cijelo tijelo ličinke. Osim toga, ličinka već ima razvijen živčani sustav, srce, dušnike i osnove spolnih organa, te žljezdu koja izlučuje tekućinu za predivo, koja će joj biti bitna kad bude prelazila u stanje kukuljice. Odmah nakon izlaska iz jajašca ličinki treba hrana. Za ishranu ličinke zadužene su mlade pčele, njegovateljice i hraniteljice, koje su u fazi kad im e, funkcioniraju mliječne žljezde. Mliječna žljezda smještena je u glavi pčele, radilice, i te mlade pčele su zadužene za hranjenje larvica vrsta i kvaliteta hrane određuje da li će se iz ličinke razviti matica ili radilica prva tri dana pčele hraniteljice u svaku stanicu unose veliku količinu mliječi tako da ličinke praktički plivaju u mliječi ako se ličinka i nakon tri dana hrani sa uh, isključivo s mliječi od nje će se razviti matica ako se nakon tri dana ličinka hrani mješavinom meda i peludi iz nje će se razviti pčela radilica znači oplodnja i vrsta hrane od presudne je važnosti za razvoj ženskih jedinki unutar pčelinje zajednice trud nastaje iz neoplođenog jajašca tako da na njegov postembrionalni razvoj ne utječe vrsta hrane. Tijekom ovog stadija zbog brzog razvoja ličinka se presvuče četiri puta. Znači raste i presvlači se jer joj košuljica postaje premala. Kad savijena ličinka ispuni stanicu, počinje se pružati po dužini stanice glavom prema otvoru. Kad se potpuno ispruži, Ličinka se više ne hrani i tad pčele radilice poklapaju e, čeliju i ličinku zatvore s prozračnim voštanim poklopcom. Nakon što se ličinka ispruži započin, započne e, za predanje uz pomoć svoje žljezde slinovnice koja proizvodi žučkastu tekućinu koja se nakon izlaska iz usta pretvara u rastezljivu nit s kojom se stvara čahura. Ova prelazna faza od ispružene ličinke do kukuljice je vrlo, vrlo kratka. U početku ovog stadija kukuljica je bijele boje i kako vrijeme odmiče pojedini dijelovi postaju sve tamniji. Razvijaju se svi organi, polako se formiraju krila, te po završetku ovog stadija krila su potpuno razvijena. Stadije kukuljice različito traje. Kod matice 6 dana, kod radilice 9 dana i kod truta 10 dana. Nakon kompletnog razvoja, mlada pčela progrize poklopac stanice i izađe van. I time započinje odrasli stadij. U tom Odraslom stadiju postoji podjela e, poslova koje pčele rade u, unutar košnice, naročito radilice, i to ovisi o njihovoj životnoj dobi, jer se u različitoj životnoj dobi razvijaju različite žljezde, pa na početku to eto budu e, žljezde za izlučivanje mlječi, nakon toga voska, pa... ovaj prema tome i različite poslove unutar košnice, a kasnije i izvan košnice pčele obavljaju. Dakle, sva četiri stadija razvoja, kad ukupno gledamo, kod radilice dakle, traju 21 dan, kod truta traju 24 dana, a kod matice 16 dana. Životni vijek pojedine jedinke u pčelinjoj zajednici traje za radilice tijekom ljeta koje žive one onda žive od 3 do 6 tjedana zimske radilice koje se malo drugačije ovaj, hrane i pripremaju za uzimljenje njihov život traje od 4 do 6 mjeseci čak dok trutovi žive oko 2 mjeseca matica može živjeti više godina čak i do 7 godina ali u uzgoju obično se mijenja nakon dvije godine neki možda malo čak i prije neki malo kasnije ali otprilike svake dvije godine je dobro promijeniti maticu eto u ovom klipu nećemo dalje u nekom drugom klipu pričat ćemo o uh, podjeli posla unutar pčelinje zajednice uh, šta uh, kroz vrijeme svaka od ćela odnosno pojedine grupe određene starosti u košnici rade pa nešto i o maticama budemo pričali pričat ćemo dakle, u nekom drugom klipu o tim stvarima detaljnije eto pozdrav